Zločinac Mitar Vasiljević je na Haškom tribunalu presuđen na 15 godina zatvora. Dokazao nam odgovornost. Između ostalog da je učestvovao u ovim zločinima spaljivanja. On danas slobodno hoda Višegrad. I susreće se, dakle, naši ljudi koji su tamo, koji dolaze, susreću takve osobe. Sad zamislite kako je ljudima koji znaju, koji su preživjeli, danas se u današnjem Višegradu susretati sa takvim osobom. Danas je Višegrad grad murala posvećeni veličanju ratnih zločinaca. O tome sam pisao i pisaću. Dakle, danas imamo druge neke pristupe, mehanizme, načina realizacije onoga što nisu dovršili u periodu agresije 92. do 90. Dakle, da znate, to nije stalo. Samo su pristupe i načine drugih.